Poljoprivrednu proizvodnju, svjetski trendovi sve su prisutniji i na domaćim oranicama. U mogućnosti najnovijih njemačkih strojeva za reduciranu obradu tla, poljoprivrednici su se mogli uvjeriti na prezentaciji u organizaciji savjetodavne službe Hrvatske poljoprivredne komore. U Republici Hrvatskoj reducirana obrada primjenjuje se na malim površinama i izuzetno je bitna i važna iz samog razloga jer se štedi i vrijeme i novac. To su vam strojevi nove generacije koji su prisutni u Hrvatskoj 5. godina i jako su se dobro pokazali iz tog razloga što štede gorivo. Znači u jednom prohodu se može napraviti što sa klasičnim strojevima treba 2 do 3 prohoda. Agronomska je struka podijeljena oko uvođenja novih tehnologija. Zagovornici reducirane obrade tla ističu jeftiniju i jednostavniju proizvodnju, jer jedan stroj zamjenjuje i do 3 klasična, dok oni konzervativniji u prvi plan ističu kvalitetu obrade plugom i bolja svojstva tla za veće i kvalitetnije prinose. Bilo bi zapravo čudno kad bi struka bila uniforma, da li klasična obrada koja podrazumijeva prvenstveno oranje plugom i reducirana koja najčešće izbjegava plug raznim kombinacijama, dakle podrivača, tanjurača, uključiti tu drljače i druge tehnike kombinacije sa valjcima, kako bi tlo samo proraklila najčešće ili površinski sloj obradila, da stavi pod kontrolu korove, sačuva vodu i da pripremi tlo za nicanje, za sjetvu, što je moguće prije, brže, jednostavnije i jeftinije. Bit je zapravo to oko koje se vrti svaka obrada, da poljoprivrednik radi onaj sustav obrade koji će, uvažavajući tlo, kulturu, financijske mogućnosti i onu tehniku s kojom raspolaže, da učini najviše i da iz toga izvuče najbolje. Inače, prezentacija u satnici Đakovačkoj organizirana je u sklopu projekta kontrole onečišćenja u poljoprivredi. U pozadini priče upravo je važnost reducirane obrade tla, nakon koje se izravno mogu sijati pokrovni usjevi, a koji su, kažu u poljoprivrednoj komori, izuzetno bitni zbog nadolazeće nitratne direktive, jer se upravo sjetvom takvih usjeva spriječava ispuštanje dušičnih nitratnih spojeva u niže slojeve tla. Samom primjenom ovih strojeva smanjit ćemo primjenu herbicida, što je jedan od uvjeta dobre poljoprivredne prakse. Bilo kako bilo, tlo je uz vodu naš najvažniji resurs i bez obzira na tehnologije u poljoprivrednoj proizvodnji, moramo se i trebamo prema njemu na najbolji mogući način odnositi.